Svjetski kup u streljaštvu Osijek 2021. je posljednje natjecanje ciklusa prije olimpijskih igara u Tokiju, a natjecatelje će se nadmetati u 15 olimpijskih disciplina kojima su pridružene i nove poput miješanih i timskih. Doći će svi najbolji, a goste imamo doslovce sa svih kontinenata. Tu je i Kanada, Sjedinjene Američke Države, Peru, Čile, Paragvaj, Gvatemala. Zaista jako puno sa azijskog kontinenta, Bahrein, Saudijska Arabija, Katar, Egipat iz Afrike i razno razne zemlje koje su poznate u pogotovo shotgun disciplinama, da dolazi vrh vrhova. No najveći značaj ovoga kupa je što je to zadnja prilika sportašima ostvariti rezultate na svjetskoj razini prije olimpijade, kazao je Čelić. I nadam se da ćemo ovakvih takmičenja organizirati još više, a tu potporu smo dobili od predsjednika svjetske i nudi nam se dosta toga i za nagodinu i tako dalje. Bit ćete upoznati sa svime, pa se nadam da ćemo ovu suradnju još proširiti i dići na jednu višu razinu. Kako za europsko prvenstvo, tako je u pripremi ovoga natjecanja sudjelovalo Ministarstvo obrane s 20 pripadnika Hrvatske vojske i potrebnom mehanizacijom, a stigla i financijska pomoć. To se tiče streljaštva, programom javnih potreba u sportu na području grada Osijeka je izdvojeno 200.000 kuna i dodatno 300.000 kuna od grada Osijeka, također tu je i direktorica sportskih objekata. Sportski objekti su također sudjelovali u novčanim sredstvima u iznosu od 500.000 kuna. Ono što je značajno za Osječko-baranjsku županiju je činjenica da je to sport koji spaja i motivira, napominje zamjenik župana Mato Lukić. Samim činjenicama i brojkama koje smo zabilježili ovih dana, da se na području naše županije i susjednih županija, da smo se približili brojci od oko 20.000, gotovo 20.000 noćenja. 625 sportaša iz 62 zemlje svijeta je zaista respektabilna brojka. Svjetski kup u streljaštvu Osijek 2021. održat će se na prostoru streljane Pampas i dvorane Gradski vrt od 22. lipnja do 3. srpnja.